Hrvatsku. Izvolite, gospodin Hasanbegović. Vele štovana državna tajnice, visoki dome. Pojava ovoga zakonskoga prijedloga i šinjela hibridne Vlade magistra Plenkovića osim političke ima i prvorazrednu povijesnu pozadinu. Svjedočimo o postupku bez presedana u povijesti hrvatskoga parlamentarizma. O čemu je riječ? Naime, Vlada magistra Plenkovića i pridružene družine ući će u povijest hrvatske politike i parlamentarizma kao prva koja je iz političkoga motiva te zbog intelektualne lijenosti posegnula za krađom tuđeg nezaštićenog intelektualnog vlasništva i u saborsku proceduru uputila uz neke kozmetičke promjene da se Vlasi ili Turci ne dosjete zakonski prijedlog u vezi s referendumom doslovno prepisan metodom preslikaj i zalijepi od nekada moćne sestrinske stranke čije krhotine u ovom trenutku u sabornici vegetiraju kao saborska oporba i pričuvni ešalon vladine većine. Naime, gospodo iz SDP-a, ako vam do danas nije bilo jasno koji su temeljni razlozi vašeg tekućeg političkog stanja te općenite bespotrebnosti, danas ih imate prigodu konačno spoznati. U činjenici da Vlada magistra Plenkovića sada u ime HDZ-a, HNS-a, SDSS-a i družine, ali s istim motivima kao i Vlada Milanović, Pusić, uspješnije provodi vašu politiku, da se Arsen Bauk iz godine 2015. u godini 2019. zove Lovre Kuščević, te da će isti oni zastupnici HDZ-a koji su 2015. obarali se na ovaj zakonski prijedlog, sada ga zajedno s vama zdušno braniti, kriju se i ključni razlozi zašto je SDP postao urušeni i nepotrebni relikt prošlosti. Vi ste politička stranka čiji su birači, kao i stanoviti društveni krugovi, u politici magistra Plenkovića, bez obzira što o tome mislili birači HDZ-a, dobili autentičnog, pouzdanog i od vas sposobnijeg predstavnika. Ono što vama, Milanoviću, Bauku, Grbinu i ostalima 2014. i 2015. nije pošlo za rukom, kao i u slučaju ratifikacije takozvane Istanbulske konvencije, uspjelo je i uspjet će magistru Plenkoviću, izvršitelju naloga onih istih struktura medijskih interesnih središta moći kojima ste i vi bespogovorno i jalovo služili, koje su vas SDP nakon Plenkovićeva dvorskog puča u HDZ-u odbacile kao nepotreban i nesposoban balast, kao da nikada i niste postojali. Visoki dome, pred nama danas uopće nije zakonski prijedlog Vlade magistra Plenkovića niti njegova ministra Kuščevića. Pred nama je uz kozmetičke dopune od Vlade prihvaćen zakonski prijedlog gospode Bauka, Stazića i Grbina iz 2015. a što će vam i osobno potvrditi narodni zastupnik Bauk. Ne samo to, ministar Kuščević je otišao i korak dalje pa je prema riječima narodnog zastupnika Bauka anticipirao i uvažio sve one izmjene koje su 2015. tražili SDP-ovi NGO sateliti, a koji nisu stigli uvrstiti u konačni zakonski prijedlog jer su Milanovićeva Vlada koji mjesec kasnije je posrnula na izborima. Zbog zaboravnih te općenito kratkoga javnoga pamćenja, da ne kažem kratke pameti, vratimo se koju godinu unatrag. Prvo 2014. pod dojmom pobjede referendumske identitetske narodne volje koje se suprotstavila vladavina trojca Josipović,
Milanović Pusić, SDP-ov ustavno-pravni umnik Peđa Grbin u proceduru upućuje protureferendumski prijedlog Zakona o referendumu, a čiju modificiranu inačicu po istom obrascu uskoro očekujemo iz šinjela Kuščevićeva kabineta. Tadanja oporba HDZ Grbinov prijedlog krsti, citiram, Zakonom o onemogućavanju referenduma zbog zanovijetanja iz SDP-ova nevladinoga profitnog sektora, čiji korifeji sada vrše dužnosti izvršnih sekretara iz SEK SDP-a, mislim na GONG, a drugi i dalje neumorno nevladino egzorciraju i denunciraju takozvani hrvatski fašizam i revizionizam, ali zbog poslovičnog kunktatorstva svojstvenog i vladi magistra Plenkovića Grbin se povlači i nekoliko mjeseca kasnije iz njegove i Baukove paštete ispada novi palijativni protureferendumski zakonski nadomjestak, zakonski prijedlog o kojem mi danas raspravljamo. Što se dogodilo i događalo u proljeće i ljeto 2015. Ulazi se u predizborje u kojem svaka vlada u pravilu pojačava kalkulantski mentalitet, a oporba, kao što znamo, dodatno poseže za demagogijom usmjerenoj na pridobivanje birača, čija se volja odmah nakon preuzimanja vlasti naravno zanijeće. Na isti ovaj Bauk Grbinov prijedlog koji je sada pred nama umotan u Plenković Kuščevićev svilen gajtan, svom se silinom obrušio naravno HDZ, predstavljajući se čuvarem narodnog prava na referendum koje protunarodna Milanovićeva vlada želi ograničiti. Površnim uvidom u saborske brzopisne zapisnike zamijetit ćemo kao aktere stara, dobra i svima poznata imena, nešto poput inventarnog namještaja. Josip Borić, Jasen Mesić, Davor Božinović, Frano Matušić, Domagoj Ivan Milošević, Sunčana Glavak, Davorin Mlakar, Ivan Šuker, etc., etc. Naravno da ne zaboravim tu i doajen Branko Bačić. Što su gospoda zborila o istom u svibnju 2015. a što će zboriti danas? Među ostalim, današnji sudac Ustavnoga suda Davorin Mlakar lucidno je uočio ključni načelni koncepcijski nedostatak ovog zakonskog prijedloga, a to je miješanje krušaka i jabuka. Naime, sudac Mlakar u ime HDZ-a zamjerio je nenarodnoj Milanovićevoj vladi poistovjećivanje dvaju politološki neusporedivih entiteta narodnog referenduma i izbora te nedopustivo preslikavanje mehanizma financiranja jednoga i drugoga. Zastupnik i sudac Mlakar u ime HDZ-a na ovaj isti zakonski prijedlog oborio se i zato jer, citiram, onemogućuje održavanje referenduma, a što po ustavnom sucu nije dobro za razvitak ni manje ni više ne narodne, već, citiram, neposredne demokracije. Tom je prigodom posebno nadahnut i vidovit bio narodni zastupnik Šuker, kao da iz njega progovara gospođa Markić, a koji je govorio u ime kluba HDZ-a. Ovaj isti zakonski prijedlog koji stoji pred vama nazvao je, citiram, cirkusom oko financiranja referenduma. Zabrinut za razvitak izravne demokracije i perspektive referenduma, narodni zastupnik Šuker lucidno je i svom težinom riječi zamijetio da po ovom istom prijedlogu, citiram, više nikom neće pasti na pamet održavanje referenduma. Sve su to bili soludni argumenti koje mi u ime kluba Neovisni za Hrvatsku i danas podržavamo, bez obzira što ih se HDZ zbog promjene generalne partijske linije odrekao, revidirao se, izvršivši drugarsku samokritiku koju će javnost slušati tijekom nastavka rasprave.
Naravno da stavovi kluba HDZ-a nisu dojmili Milanovićevu vladu i Bauk Grbinovu zakonsku kombinatoriku. Naime, dogodilo se nešto sasvim drugo. Prigovori su u predizbornoj godini došli s neočekivanog mjesta od prekaljenih sindikalnih velikana i sakupljača sindikalnih članarina, SDP-ovih nevladinih ispostava poput GONG-a, a sve pod parolom dana, citiram, Milanovićevo škopljenje demokracije neće proći, za razliku od Plenkovićeva post festum škopljenja koje će danas u promijenjenim okolnostima uz prešutnu suglasnost tada glasne NGO kloake naravno proći. Ključni prigovor je i tada stigao iz Državnog izbornog povjerenstva koje u travnju 2015. u svome očitovanju gospodinu Bauku, za razliku od današnje šutnje, s ovim istim zakonskim prijedlogom pomelo pod uz ključni prigovor da je nemoguće u jednom zakonu izjednačiti pravila financiranja političke djelatnosti i referenduma. Osim toga, DIP je stekao dojam koji je danas iz nekog razloga ispario da se, citiram, kompliciranim odredbama o financiranju referenduma nastoji otežati građanima samo pokretanje referenduma. Što imamo danas? Travestiju Plenkovićeve takozvane stabilnosti, političko-stranački raspored na površini se stubokom promijenio, ispod površine politička klasa je ostala ista, podijeljena na dvije sekcije iste briselske kominterne, zaokupljena onemogućavanjem promjena i strašenjem hrvatskog naroda takozvanim populizmom. Nešto slično kada je gospođa Pusić strašila umirovljenike da će ostati bez mirovina ako na referendumu ne glasuju za ulazak u Europsku uniju. Ipak neke stvari su se promijenile, a neke su ostale iste. Primjerice, narodni zastupnik Bačić je ostao Branko Bačić, kao i barem 10-ak onih koji danas sjede u klubu HDZ-a. Duboka država ima novog predsjednika vlade, više se ne zove Zoran Milanović, danas se odaziva na ime Andrej Plenković, Ivan Vrdoljak i Ivan Vrdoljak, kao i Milorad Pupovac, te egzemplarni politički antikvitet Furio Radin. Arsen Bauk se više sada tako ne zove, ime mu je Lovre Kuščević. Hvala vam gospodine Hasanbegović. Hvala vam na epitetu. Zaključno, klub Neovisni za Hrvatsku kao nacionalistička politička platforma nikada nije divinizirao ni referendumsku ni takozvanu izravnu demokraciju, već ih je od slučaja do slučaja načelno podupirao. Neovisni za Hrvatsku kao okupljalište politički nacionalno odgovornih ljudi koji nikada iz vida nisu gubili sve prednosti, ali moguće nedostatke, ograničenja i zloporabe građanskih referenduma, poziva predlagatelje da iz procedure povuče ovo SDP-ovo kukavičje jaje koje se pred nama našlo u celofanu Plenkovićeve vlade. U Saboru se ne može odgovorno odlučivati o različitim, moguće i razumnim i svrhovitim odredbama u vezi s financiranjem referenduma iz ovog prijedloga, a bez da u isto vrijeme ne znamo sadržaj novog Zakona o referendumu. Svatko tko ima malo političke i pravne pameti te elementarnog političkog morala, a da nije zaokupljen briselskim zauzdavanjem narodne volje, zna da se o visini i ograničavanju iznosa donacija različitim proceduralnim pitanjima ne može odlučivati na isti način ako je postupak pokretanja referenduma potrebno 10% od ukupnog broja kao danas u Hrvatskoj ili 1 ili 2%, traje li prikupljanje potpisa 15 dana, 4 mjeseca ili 18 mjeseci kao u Švicarskoj. Gospodo, prvo raspravimo o novom referendumskom zakonu, sastavni dio kojega trebaju biti i odredbe o financiranju, donesimo najbolje hrvatskom narodu najkorisnije rješenje sukladno hrvatskim narodnim i društvenim predajama i suvremenim narodnim potrebama, imajući na umu i različite trajne i nepremostive podjele i povijesne rane. Konačno, imajući u vidu sve prednosti
ali i moguća ograničenja te nedostatke izravne demokracije. Hvala vam lijepo.